Pazite od koga kupujete. Neki veletrgovci zarađuju na starim uvezenim jabukama koje bi trebale poslužiti samo za kompost. Mnogi građani zbog teške financijske situacije prisiljeni su gledati na svaku kunu, ali pritom često kupuju namirnicu bez nutritivne vrijednosti. U masu slučajeva ta se jabuka lijepo pakira u neku ambalažu, deklarira kao domaća. I sad vi imate nešto što je recimo vani kad se prazne te hladnjače, ta jabuka trebala završiti na kompostu, gdje taj znači vanjski strani skladištar treba još platiti neku naknadu za to kompostiranje. Dođe naš trgovac, otkupi praktično badava, uveze u Hrvatsku, sad to više nije ni uvoz praktično, pošto smo Europska unija, i konkurira nama, ruši cijenu. Hrvatski proizvođači prisiljeni su voće i povrće prodavati pod svaku cijenu. Nju određuju veletrgovci koji su u posjedu hladnjača. Zbog nemilosrdne konkurencije, bez udruživanja u zadruge koja ima pristup hladnjači i direktnog nastupa na tržištu, proizvođaču se trud danas gotovo i ne isplati. Vi, na primjer, prodate domaću jabuku zadnju negdje u 3. mjesecu, nakon toga kad cijene porastu, to vrhnje kupi uvozni lobij, ajmo ga tako reći, uvozna jabuka, jer jednostavno proizvođači u cijeloj zapadnoj Europi voćarstvo počiva na kooperativama, gdje znači proizvođači upravljaju hladnjačama. Jedino u Hrvatskoj, evo i dan danas, s obzirom da mi još nismo napravili svoju, je praktično sve hladnjače su, ali baš sve u vlasništvu trgovaca. A s obzirom da vi ne možete u vrijeme berbe prodati svoje proizvode, prisiljeni ste skladištiti, znači kod tih trgovaca prodati i on određuje uvjete. Jer ako ne pristanete na njegove uvjete, jednostavno će vam vaš urod propasti. Sad će doći berba jabuka. Ne možete te jabuke prodati u roku u mjesec dana. Znači on će se prodati cijelu godinu i cijena raste. Da mi imamo hladnjaču, nema nikakve žurbe da trgujemo onako, da sada dajemo po 2 kune jabuku, čak i 1,5 kunu. Znači mi sigurno nismo ostvarili ne dobit, nego nismo se pokrili, ako sve tako prodamo. Onda te spasi nešto što malo zadržimo, pa dobijemo možda koju kunu više, pa se tu negdje vrtimo. Ali bez hladnjače ništa i zato je prva stvar koja se mora napraviti, to je hladnjača. Distributivni centar za voće i povrće u radnoj zoni Rakitovec-Turopolje otvoren je u ožujku prošle godine. Kako bi zaživio u potpunosti u sklopu centra, uskoro bi trebala početi izgradnja ULO hladnjače vrijedne 22 milijuna kuna. Proizvođači voća i povrća željno je očekuju, jer ona će im omogućiti da prežive na nemilosrdnom tržištu. Taj trgovac, tu nema nimalo nekakve lojalnosti ili patriotizma, znači, ako on može 10 lipa negdje drugdje zaraditi više, on će otkantati domaćeg proizvođača bez imalo razmišljanja. Znači, nama je potrebna pod živu silu, jer sam distributivni centar po sebi, ako nema hladnjače, ne znači ništa. Da se priča vezana uz izgradnju toliko potrebne hladnjače za Huktava, govori podatak da je za nju već izdana lokacijska i građevinska dozvola. Problem je jasno u novcu do kojeg trebaju doći vlasnici distributivnog centra, Zagrebačka županija, grad Velika Gorica i poljoprivredna zadruga Zagrebački voćnjaci. Do sredstava se nastoji doći i putem strukturnih fondova Europske unije. Mi smo znači projekat ULO hladnjače prijavili u bazu projekata Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova. Nadamo se da ćemo evo sada u 9. mjesecu dobiti od njih odgovor i putem korištenja znači strukturnih fondova plan nam je da bi iduću godinu krenuli sa realizacijom projekta. A kada se projekt privede kraju i hladnjača otvori svoja vrata, proizvođači će putem distributivnog centra imati sigurniji plasman. Zaobilazit će posrednike, veletrgovce i proizvod će direktno iz zajedničke hladnjače stizati u trgovačke lance. Domaći proizvod plasirat će u najmoderniju hladnjaču u Hrvatskoj kapaciteta 3000 tona. Riječ je o takozvanoj ultra low oxygen tehnologiji koja smanjujući kisik omogućuje dugotrajno skladištenje voća i povrća. To je za proizvođača važno jer voćku može plasirati i u trenutku kada na tržištu ima najveću vrijednost, čime postaje konkurentan veletrgovcu. Potrošač s druge strane dobiva namirnicu potpuno očuvane nutritivne vrijednosti i van sezone.